svojim primjerom potaknuti druge na isto. Gospodarska škola Varaždin iza sebe ima mnogo nagrada i priznanja predstavljajući svoju volontersku grupu Mladost volontira sa srcem. Naša volonterska grupa broji stotinjak volontera koji svojim nesebičnim radom pomažu u domu za starije i nemoćne, Caritasu te dječjoj bolnici. U ovom video uratku osvrnut ćemo se direktno na udrugu Stebesom koju u sklopu dječje bolnice djeci omogućuje nesmetan rad, komunikaciju i igru uz naše volontere. Zovem se Nikolina Šokman i voditeljica sam volonterske grupe Mladost volontira sa srcem. Volonterka sam 4 godine. Naime, učenici Gospodarske škole Varaždin odlaze svaki ponedjeljak u udrugu Stebesa, te tamo se druže sa djecom, igraju se, plešu, zabavljaju se, svoje vrijeme poklanjaju onima kojima je to najpotrebnije, pomažući drugima, u stvari pomažemo sami sebi. Kako već 4. godinu zaredno volontiramo, odlučili smo svojim radom posjetiti druge, dodavajući zapravo nebugodno ništa. Ne smijemo dopustiti da se podijelimo na bitne i one manje bitne. Dopustimo se da svojim radom budemo svi isto vrijedni. Volontirajmo za jednakost i sreću. Volontiramo svi. Volontiraj i ti.